Čovjek je konstitutivno slika Boga i kao takav jest slobodno, neovisno biće. Ova se sloboda proteže i na njegovo moralno djelovanje. Odatle i izraz da je čovjek slobodno moralno biće. Koliko god mogao izgubiti svoju osobnu slobodu ili postati zarobljen ili osobama ili vlastitim žudnjama, unatoč tome njegovo moralno djelovanje je slobodno. On je slobodan željeti da se posluži svojim umom na koji god način želi. Ako hoće podložiti svoj um gospodinovoj volji, on to može učiniti. Ako se želi podložiti zlom utjecaju, on to može učiniti. A ako on hoće ostati neovisnim i od Boga i od zlih utjecaja, to može učiniti do mjere do koje će mu njegove fizičke moći i mentalna prosudba dopustiti. Ali oslabljena zbog pada i njegove naslijeđene slabosti, njegova prosudba kao i njegovo znanje i sposobnost rasuđivanja uvelike su umanjeni. I prema tome, njegova moralna neovisnost proporcionalno je u opasnosti kada ga napadnu zavodnički duhovi i đavolski nauci, kako Sveto pismo objavljuje da će zli utjecaj raditi po cijelom sadašnjem svijetu. 1 Timoteju 4.1. Nije iznenađujuće stoga da su ovi pali anđeli, demoni, u svakoj zemlji i u svako doba pronašli mogućim zadobiti posjedovanje brojnih medija. I oni su birali tko će biti njihovi mediji, tražeći koliko je to moguće one koji posjeduju mentalni kapacitet, da kroz ove prirodne kvalitete i sposobnosti oni mogu što temeljitije djelovati u kontroli masa općenito. Slijedom toga mi nalazimo u poganskim zemljama i među Indijancima da su ti mediji, svećenici, čarobnjaci, vještice, nekromanti, astrolozi i proricatelji bili među najmudrijima i najsposobnijima. U moderno doba, u kršćanstvu, ovi mediji demona često su poznati po ovome imenu mediji, kao među spiritualistima. To je jedno od najtočnijih imena ikad primijenjenih, jer jednostavno i strogo oni koji se podvrgnu tim zlim utjecajima da budu kanali komunikacije s ljudima, samo su mediji putem kojih zli duhovi komuniciraju, bilo riječima ili kucanjem ili zapisima ili na neki drugi način. Opće metode i opće učenje ovih demona kroz takve medije u svako doba i u svim zemljama bili su praktički isti. Lažno predstavljaju sebe i personaliziraju mrtve, osim vrlo povremeno, kad su se toliko odvažili da priznaju da su demoni, kao na primjer među Kinezima. Vidi također 1 Korinčanima 10.20. Izdavajući se za mrtva ljudska bića, oni ostvaruju višestruko djelo veoma uspješno. Prvo, oni podržavaju izvornu laž koju je objavio Sotona u Edenu: nećete sigurno umrijeti. Drugo, kroz ovu laž oni predubjeđuju umove čovječanstva protiv evanđelja i svih njegovih odredbi. Treće, božanske pripreme za čovjekovo otkupljenje i oporavak iz grijeha i njegove kazne smrti, oni tako čine da izgledaju nedosljednima, nerazumnima, besmislenima. Poričući da je plaća za grijeh smrt, i tvrdeći da je plaća grijeha vječna muka, njihova teorija ne samo da huli božanski karakter, predstavljajući ga kao oličenje nepravde i okrutnosti, nego to čini smiješnim biblijsku doktrinu o otkupnini, jer je čak i pali razum u stanju prepoznati da smrt našega gospodina na Kalvariji ne bi mogla otkupiti rasu od vječnog mučenja i da stoga
ne bi bilo nikakva sklada između kazne i cijene otkupnine. Četvrto, čine doktrinu uskrsnuća beskorisnom i nerazumnom, jer ako nema mrtvih, kako može biti uskrsnuća mrtvih? Ako svi umirući postanu življi nego što su ikad prije bili i u puno boljem su stanju nego prije, kojoj dobroj svrsi može poslužiti uskrsnuće? Ili zašto bi se to trebalo držati kao nada i jedina nada postavljena pred nas u Evanđelju? Peto, to priprema put za porobljavajuće pogreške. Među poganima ovo u znatnoj mjeri poprima oblik štovanje roditelja i vjeru u transmigraciju duše. Da oni koji umru kao ljudi, nakon što ostanu za neko vrijeme u bestjelesnom stanju, rodit će se u svijet opet kao psi ili mačke, konji ili krave, štakori ili miševi i proći kroz različita iskustva tih nijemih životinja ili ako su dostojni prijeći u plemenitije uvjete. Šesto. U kršćanstvu je ovo zlo poprimilo svoj najsotonski oblik. Lažna doktrina postala je temelj svih grubih pogreški i praznovjerja s kojima se je kršćanstvo borilo. Ne bi moglo biti nikakve teorije o vječnom učenju, izuzev što je izgrađena na ovoj doktrini demona, da su mrtvi živi, sposobni za patnju. Ne bi moglo biti nikakve teorije i doktrine čistilišta, izuzev zbog istog učenja. Posljedično tome, ne bi bilo molitvi za mrtve ni plaćanja mise za mrtve. Slijedom toga također, velike svećeničke institucije koje su se ugojile na tim lažima ne bi se mogle razviti, porobiti čovječanstvo svojim zabludama i lažnim prikazivanjima božanskog karaktera i plana. Sedmo. Iako je moć papinstva slomljena u velikom reformacijskom pokretu iz 16. stoljeća, ova temeljna laž koju podučavaju demoni i koju oni podržavaju među svim narodima s raznim dokazima, demonstracijama i manifestacijama, bila je pažljivo čuvana i reformatori su istupili još uvijek vezani ovom izvornom laži koju je podučavao otac laži i koja je podržavana od njegovih legija zlih duhova. Tako je to i u protestantizmu postalo osnova svih poteškoća i pogreški s kojima se različite denominacije od tada muče. To ih je zaslijepilo u velikoj mjeri za svjetlost božanske riječi, sprečavajući ih od poimanja sa svim svecima dužine i širine, visine i dubine Božje ljubavi. Efežanima 3.18. Osmo. Prilagođavajući se novom stanju, on je unutar posljednjih 50 godina preuzeo ulogu svjetlonoše crkve i potrudio se da vodi sve koji žele istinu. U ovome je vjeran karakteru koji je za njega istaknut u nadahnutoj riječi. Jer apostol izjavljuje, Sotona je preobražen u anđela svjetlosti, 2. Korinčanima 11.14. Deveto. Spiritizam nije uspio zarobiti većinu kršćanskog puka. Iako hendikepirani lažnom teorijom da su njihovi mrtvi prijatelji živi, kršćani općenito su nekako instinktivno shvatili da mediji, to jest najbolje što je Sotona mogao dobiti, nisu bili takvi mediji koje bi Bog odredio za komuniciranje informacija i biti kanalima zajedništva između sebe i njihovih prijatelja, za koje pogrešno vjeruju da su živi i često u njihovoj blizini, iako neviđeni. Prema tome veliki protivnik, dok je dopuštao spiritizmu okupiti i zadržati i zavesti na zlo što je više moguće, smatrao je potrebnim uvesti još podmuklija iskušenja, još bliže imitacije pravog kršćanstva pod imenima kršćanska znanost i teozofija. Ti sistemi, pretvarajući se da poštuju božansku riječ i uzalud uzimajući Kristovo ime, a da nemaju vjere u njega kao otkupitelja, koriste se kao mamac za kršćane koji se u ovo vrijeme bude.
da utaže njihove želje za nečim novim i boljim od ljudske tradicije, na kojima su se tako hranili toliko dugo. Oni se izjašnjavaju da svoje sljedbenike hrane znanstvenom istinom, zanemarujući istinu, znanost u svakom smislu riječi. 10. Vidjevši da je obnova božanski plan u bliskoj budućnosti, protivnik pokušava odvratiti ljudsku pažnju od božanskog plana liječenjem umom kroz kršćanske znanstvenike, teozofe i vidovnjake. Ove varljive krivotvorine istine, dok negiraju sam temelj biblijske istine, otkupninu, dokazi su nam da Sotonina moć zavaravanja kršćanstva jenjava, da njegova kuća, barem kad je riječ o inteligentnima, tetura prema padu. Svjetlo milenijske zore sviče na svijet čovječanstva i veliki branitelj pogreške je na svojoj krajnosti. Neka je hvala Bogu da će uskoro biti svezan i spriječen u zavaravanju svijeta za 1000 godina Kristove milenijske vladavine, u kojoj će svjetlost znanja ispuniti cijelu zemlju, kao vode što prekrivaju velike morske dubine. Dok promatramo poganstvo, jasno vidimo užasan i ponižavajući rad ovih demona, kako su prikovani njihove okove na ljude, pokazujući čudesne moći preko svojih ljudskih zastupnika, kao primjerice fakiri danas u Indiji i općenito crna magija koju se prakticiralo širom svijeta u mračnim danima prošlosti. Sveto pismo nam pokazuje učinak evanđelja na ova đavolja djela i ukazuje na to da je svjetlost božanske istine svjetlost svijeta, koja će sama biti sposobna da rastjera tminu protivnika. Zapazite sukob između svjetla i tame, kako je zabilježeno u iskustvu apostola Pavla, kad je putovao kroz Aziju i u Europu, noseći pravo svjetlo, kada su mnogi od onih koji su povjerovali dolazili ispovijedati i očitovati svoja djela. A mnogi od onih koji su se bavili vraćanjem donosili su knjige te ih spaljivali pred svima i procijenili su njihovu vrijednost te su ustanovili da vrijede 50.000 srebrnjaka. Tako se riječ Božja silno raširila i jačala. Djela apostolska, 19. poglavlje, 18. do 20. redak. Apostoli su se neprestano sukobljavali s tim zlim duhovima, koji su se ponekad nastojali suprotstaviti evanđelju, ali općenito shvatili su da se u potpunosti ne mogu nositi s višim duhovnim moćima koje djeluju kroz apostole. Jednom prilikom čitamo da je zli duh tražio pripadnost evanđelju i potaknuo je medija slijediti apostola i one s njim, pozivajući: ovi su ljudi sluge Boga Svevišnjega, koji nam navješćuju put spasenja. Međutim, je li ovo bilo pokušaj povezivanja evanđelja s demonizmom i posrednikom, ili je li to bio pronicljiv trik kojim su demoni očekivali da će postići sam rezultat koji je uslijedio, naime poremećaj među ljudima i protivljenje apostolima, ne možemo suditi. Ali u svakom slučaju, jedna točka koja se jasno ističe je da je apostol prepoznao te medije ne kao medije mrtvih, nego kao medije demona, palih anđela. I u razgovoru s apostolima ti demoni nikada nisu poricali vlastiti identitet. Vidi djela apostolska, 16. poglavlje, 16. do 19. redak, 19. poglavlje, 15. redak i Jakovljeva poslanica 2.19. Isto tako, u službi našega gospodina, ovi zli duhovi su našli mnoge među židovima koji su ih bili voljni primiti, poznati kao opsjednuti đavlima. Kad su ga posjedovali, mnogi od tih demona, kao što je to često bilo slučaj, žrtva nije imala gotovo nikakvu kontrolu nad sobom.
Njegove misli, riječi i djela bili su kontrolirani od ovih brojnih zlih duhova i njegovo ponašanje je bilo ono ludila. Mnogi koji su bili opsjednuti đavlima bili su izliječeni u vrijeme našeg gospodina i od njega samoga i od onih koje je on poslao, naoružane sa njegovim duhom, moći, utjecajem. Zanimljiv izvještaj jednog od ovih slučajeva istjerivanja zlih duhova nalazi se u Luki 4. poglavlje 34. do 37. redak i Matej 8. poglavlje 28. do 33. redak, gdje demoni ne samo da nisu pokušali poreći vlastiti identitet razgovarajući s gospodinom, nego su priznali njegovo gospodstvo i moć nad njima i njihovo očekivanje nekog budućeg prekida njihovog sadašnjeg sputavanja ili zatvora, vrhunac ili sud u njihovom slučaju. Bilješka kaže, za daljnju raspravu o spiritizmu, demonizmu, pogledajte što Sveto pismo kaže o spiritizmu. Obratite se izdavačima. Kraj bilješke.